Plan gospodarenja otpadom obaveza je gradske uprave, poručuje Tokić, te je ujedno i osnova za povlačenje sredstava iz EU fondova. Obuhvatio je cijeli spektar od onih malih komunalnih problema, od načina odlaganja otpada pa do načina zatvaranja i zatvaranje same Grabovice. Sami komentari na sanaciju i zatvaranje Grabovice su potpuno neutemeljeni, s obzirom da je procedura jasno propisana. Zakonski do kraja godine mi moramo sanirati i početi zatvarati Grabovicu. Svi preduvjeti za to su napravljeni. Lokacijska dozvola je tu, a trenutno je u tijeku postupak ishođenja one građevinske. Fond za zaštitu okoliša pristao je sufinancirati zatvaranje Grabovice, te će za tu svrhu izdvojiti 9 milijuna kuna, dok će ostatak osigurati grad Dubrovnik. A procjenjuje se da će troškovi iznositi između 15 do 18 milijuna kuna. Ono što je činjenica, a to je da do kraja ove godine mi odlažemo na Grabovicu i da ćemo napraviti, da će se steći svi preduvjeti da se Grabovica u tom trenutku zatvori, odnosno da se krene odvoziti na novu lokaciju. U dogovoru sa resornim ministarstvom tu lokaciju će odrediti ministarstvo. Moramo biti svjesni činjenice da mi nismo jedina jedinica lokalne samouprave koja ima čak ni na području Dubrovačko-neretvanske županije, ali ni u Hrvatskoj, koji ima problem sa odlaganjem otpada i sa zatvaranjem pojedinih odlagališta. Tokić ističe i kako računa na pomoć resornog ministarstva. Onaj problem koji mi imamo, to je prelazak granice i zato postoje rješenje, opet u dogovoru sa ministarstvima, prelazak granice i ponovni ulazak u Republiku Hrvatsku. Mi iznalazimo rješenje i vjerujem da će se to do tog datuma kad bude trebalo voziti doći. A sama Grabovica, ona ima svoj tijek, dakle prvo sanacija onoga dijela koji nije saniran, produbljenje laguna, da se spriječi procjeđivanje voda u krš i dalje u Omblu i onda naravno konačno njezino zatvaranje. A prema riječima gradske uprave, zatvaranje i sanacija očekuju se do kraja godine.